Hvaljen Isus i Marija. Evo danas se sjećamo na Kristovu muku. Danas ga pratimo na njegovom bolnom putu u smrt. Evo i u ovoj situaciji često se postavljaju pitanja: Bože, gdje si? Bože, gdje si u ovoj suznoj dolini? A večeras nema svijeća, nema cvijeća, nema ni ukrasa, orgulje šute, zvona ne zvone, a pjesme nam ističu tako bolnu stvarnost. A zamisli, nema nas koji bi tako htjeli prisustvovati obredima. Isus Krist je križem sve zaopakao, porazio zloga i pobjedio svaki grijeh. Križ su nebeske ljestve. On nam simbolizira nezamislivu Božju ljubav prema nama i pokazuje nam neizmjernu vrijednost čovjekova života, jer po križu mi imamo vječno spasenje. Muka i smrt koju je Isus prošao za nas čisti su dar Božje ljubavi, jer nam Bog po njoj daje mogućnost da uvidimo kolika je Božja ljubav prema nama, da uvidimo kakav je to odnos Boga prema čovjeku. Bog je za svakoga od nas bio spreman žrtvovati svoga sina i dopustiti njegovu smrt. To je bio dokaz njegove savršene ljubavi. Kažemo kako je mjera ljubavi jednaka mjeri žrtve koju smo spremni dati za nekoga. A Bog je žrtvovao svoga sina kako bi nama dao spasenje. Toliko nas ljubi. Nevolje nas vode do podnožja križa, a križ nas vodi pred nebeska vrata. Ako želimo nebo, moramo prihvatiti biti poniženi, prezreni i odbačeni na zemlji. Promatrajući život svetaca, gledajmo put kojim su oni išli. Kada nisu imali što trpjeti, mislili su da su nesretni i da ih je Bog napustio. Kada bismo uistinu znali vrijednost prihvaćanja križa u radosti, toliko bismo vapili za nebom. Kako nam neki sveci svjedoče, da bi za stupanje neba rado vratili se na zemlju i na 1000 godina i trpili i podnosili najveće muke. Kad bismo uistinu ljubili Boga, ljubili bismo i križeve koji nam dolaze. Dapače, željeli bismo ih i tražili bismo ih. Veselili bi se da možemo trpjeti iz ljubavi prema Bogu. Po križu naša se duša liječi od rana grijeha i daje nam sok koji nas krijepi i hrani. Ako nema križa, naša duša ostaje suha. Stoga prihvatimo radosno sve svoje križeve i nosimo ih. Donosimo ljubav jedni drugima. Budimo sredstvo spasenja drugima oko nas. I kako bi naš sveti Ivan Bosko rekao, odmarat ćemo se u raju. Nezamislivo. Pred nama je Bog koji prezren bijaše, od ljudi odbačen. Čovjek boli, vičan patnjama, od kog svatko lice otklanja. Taj Bog je u Isusu Kristu prošao ovom zemljom čineći dobro, navješćujući jedino ljubav i u zadnjem trenutku, kao janje na klanje odvedoše ga, kao ovca nijema pred onima što strigu, usta svojih ne otvori. To je križ koji ne daje utjehu, već otkriva najveću tragediju čovječanstva. Svijet ne samo da nije prepoznao svoga Boga, već ga je nedužna osudio na smrt. Ne samo da nije odgovorio na Božju ljubav, već ju je i odbacio. Čovjek pun zloće je sposoban puno toga učiniti. Zarobiti, mučiti, izdati, zatajiti, osuditi, oprati ruke,
vikati, oteti, razapeti, probosti i ubiti. Bog ne želi od nas da bježimo od ove stvarnosti koja nas okružuje, a pogotovo da sami smišljamo kako da je promijenimo, nego ga trebamo otkriti. Bog ga je već pronašao i to je njegov križ. To nije drvo koje nas želi mučiti, već je to drvo na kome je visio spasitelj svijeta. Taj spasitelj i danas bdije nad ovom zemljom i jednim okom budno promatra rane koje mu je ljubav zadala, a drugim promatra ovu zemlju i poziva da je i ja nastavim voljeti kako ju on voli. Da ne budem poput onih koji bježe od svojih problema i svojih križeva, nego da budem poput onih koji se svako jutro bude i hrabro nose svoj križ, te svake noći legnu sa svojim križem. Da budem poput onih od kojih je patnja učinila ljude koji nisu ogorčeni i koji ne proklinju, jer upravo ih je patnja učinila nenametljivim i jednostavnim ljudima koji znaju da živjeti znači živjeti za druge. Takvi ljudi znaju da je Isus umro i da živi za njih. Od onog dana Bog je onaj koji želi biti čovjekov suputnik i supatnik. Jer više nema boli, nema ljudskog osjećaja koji Bog ne bi razumio. Jer iz onoga što prepati, naviknu slušati i postigavši savršenstvo, posta svima koji ga slušaju začetnik vječnoga spasenja.